Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Vatrogasci u Hercegovini imali pune ruke posla, gasili požare i uklonjali zmije. Lasić, uz novih 42 km do kraja godine će se u Federaciji Bosne i Hercegovine graditi 100 km autoceste na koridoru 5C. Cijene žitarica mogle bi porasti do 15% nakon izlaska Rusije iz sporazuma o žitaricama. Ponovno je na snazi narančasti meteo alarm. Evo gdje će biti grmljavine, pljuskova i olujnog nevremena. Udar u polufinalu utrke na 200 metara delfin na svjetskom prvenstvu u Japanu. Na području Hercegovačko-neretvanske županije u posljednja 24 sata zabilježeno je 17 požara, a vatrogasci su uz gašenje požara uklanjali zmiju iz obiteljske kuće u Opinama u Mostaru. Najčešće su gorjeli trava i nisko raslinje, a u Konjicu je gorio prodajni štand u ulici Maršala Tita. U Stocu je na lokaciji Boljuni Dubrava izgorjelo 5 hektara površine, a u Papratima 1 hektar. Vršitelj dužnosti direktora autocesta Federacije BiH Denis Lasić kaže da je vrlo bitno da do početka sljedeće godine u Federaciji imamo u izgradnji kompletan koridor 5C, ali također ističe važnost završetka i puštanja u promet dionica koje su sada u izgradnji. Kada je riječ o aktivnostima koje autoceste Federacije planiraju u narednom periodu, on navodi kako je prije svega potrebno ubrzati izgradnju koridora 5C kroz Hercegovinu i poduzeti sve aktivnosti kako bi do kraja ove i početkom sljedeće godine u izgradnji bio kompletan dio koridora 5C na jugu naše zemlje. Međunarodni monetarni fond upozorio je da bi povlačenje Rusije iz Crnomorskog sporazuma o izvozu žitarica moglo dovesti do porasta svjetskih cijena žitarica za 10 do 15%. Glavni ekonomist MMF-a Pierre Olivier rekao je novinarima da je dogovor postignut uz posredovanje UN-a koji je omogućio ukrajinski izvoz preko Crnog mora i bio je od ključne važnosti za osiguravanje dovoljne opskrbe svijeta žitaricama u prošloj godini. Dodao je da će izlazak Rusije iz ovog dogovora sada imati suprotni efekt i da će vjerovatno izvršiti pritisak na cijene hrane. MMF još procjenjuje svoje prognoze o učincima ovog poteza Rusije, ali su rekli negdje u rasponu od 10 do 15% povećanja cijena žitarica je razumna procjena. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narančasto upozorenje. Kako objašnjavaju, širom zemlje će biti obilniji lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom i jakim udarima vjetra. Moguća je i lokalna pojava tuče. Uz jaki pljusak može pasti od 20 do 40 litara kiše po metru četvornom, a olujni udari vjetra brzine 60 do 80 km na sat. Bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar plasirala se u polufinale utrke na 200 metara prsno na svjetskom prvenstvu u Fukuoki, Japanu. 17-godišnja Mostarka osvojila je drugo mjesto u svojoj kvalifikacijskoj skupini s rezultatom 2:08.16, što je bilo peto vrijeme u kvalifikacijama. Najbrža u kvalifikacijama bila je Dankinja Helena Rosendalbach s vremenom 2:07.57, a polufinalne utrke na rasporedu su danas. Lana Pudar već je nastupila u utrci na 100 metara delfinu u Fukuoki gdje nije uspjela doći do finala. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.